Da Zagrebčani imaju sluha i uživaju u glazbi nije potrebno posebno dokazivati. 18. travnja 1827. godine u dvorani tadašnje Kraljevske akademije, danas Gornjogradske gimnazije, okupila se i prvi put javno nastupila skupina zagrebačkih glazbenih amatera i profesionalaca. Održali su koncert, a dirigirao im je Ferdo Livadić. U Zagrebu su se velika vokalno-instrumentalna djela izvodila i prije, no nije postojao stalni orkestar koji bi u gradu održavao koncerte. To se promijenilo osnivanjem glazbenog društva, to jest Musikvereina. Zagrebčani su bili itekako zainteresirani za glazbu. Već u prvoj godini djelovanja Musikverein je imao 111 članova. Bilo je i sreće u organizaciji tog glazbenog društvenog života. O tome svjedoči životopis jednog od najzaslužnijih utemeljitelja društva, Jurija Karla Wiesnera von Morgensterna, ili kraće Ferde Livadića. U Grazu, kamo ga je otac poslao, Livadić je u studij prava i istodobno studirao i glazbu. Postao je poznat kao violinist, pijanist i skladatelj, pa ga je Štajersko glazbeno društvo proglasilo počasnim članom. Nakon što je s 24 godine diplomirao pravo, Livadić je planirao otići u Beč te tamo nastaviti svoje obrazovanje, no otac mu je ostavio imanje za koje se trebalo brinuti, pa se Livadić morao vratiti u Samobor. Bio je najškolovaniji glazbenik u široj okolici, pa je postao nositelj glazbenog života i u Zagrebu. Glazbeno društvo je otvorilo glazbenu školu koja je ubrzano napredovala, pa je uskoro proglašena i konzervatorijem. Godine 1876. uselio se u vlastitu zgradu u Gundulićevoj ulici, gdje se nalazi i danas. Tu su zgradu projektirali hrvatski arhitekti Janko Grahor i Franjo Klein, a u njoj se nalazi i prva zagrebačka koncertna dvorana izvrsne akustike. Godine 1895. dovršena je još jedna zgrada u kojoj se nalazi mala dvorana. Nju je otvorio car Franjo Josip I, koji je tada boravio u Zagrebu u povodu otvorenja zgrade novog kazališta. Osim osnivača Morgensterna u vodstvu društva, koje je 1925. preraslo u Hrvatski glazbeni zavod, istaknuli su se Vatroslav Lisinski, Ivan Zajc i Vjekoslav Klajić. Hrvatski glazbeni zavod danas, osim glazbene, ima razvijenu i nakladničku djelatnost, te knjižnicu u kojoj se čuva ostavština mnogih hrvatskih glazbenika, koja svjedoči o glazbenom životu Zagreba i Hrvatske.